nisam ja ostavio nikome ništa od nasljeđa, to nije moje. Ja ostavio to nasljeđe, ja sam godin stranio 10 godina i to je bilo jedno vrijeme, ono prošlo, danas sam se odozvao iz nekih sentimentalnih razloga, nisam govorio i to je to, odozvao bi se vjerojatno i kada se zove. Kao što sam u Njemačkoj vidio da Merkel govori i nazvači 150. obljetnici socijaldemokratske partije Njemačke u Leipzigu, bio sam osobno tamo. Ali to je Njemačka, tamo znaju i kakav je kazneni zakon i koje su ovlasti premijera i ministara. Slično s tim. Kad spominjete ministre, evo proteklih nekoliko dana svjedočili smo u eteru, zapravo u javnom prostoru, svojevrsnom prepucavanju sa ministrom obrane. Dopustite da postavim pitanje, molim vas. Ali gledajte, ako je pitanje bazirano na neistini, onda ja moram intervenirati. Nema prepucavanja. Ne, to nije točno. To moram reći ja. Pa vi sad recite da sam ne. Zašto vam je važnije razgovarati, diskutirati, raspravljati, da, vi kažete nećete se prepucavati, da, oko protokola na groblju, a ne recimo o konkretnim problemima u oružanim snagama? Vi ćete mi reći o kojim problemima, a ja ću vam se još jednom ispričati što sam isprekinuo, a vi mi ipak meni ne morate, što riješ prepucavanje koristite uporno tamo gdje moja mjesta. Ja sam u petak, kao što ste vidjeli, ako pratite politiku, izbjegao komentirati ministra i načelnika glavnog stožera, dakle moja poruka je bila predsjedniku HDZ-a i predsjedniku Sabora, njegovom vjernom vlogi, koji su na jedan vrlo traljav način izbjegli zajedničko polaganje vijenaca, što je ružno, to je nekakav čin građanske pristojnosti, to su radili smišljeno i traljavo, kao što to oni znaju. Ministar mora raditi ono što mu kažu, odnosno što mu kaže glasnogovornik premijera. Međutim, onda se ministar počeo po drugi puta baviti mnom. E sad tu dolazimo do jasne definicije i do dijagnoze. Dakle, nisam se ja nisam prepucavao, ne s njim, slažete se. Da ga nisam uopće spominjao. Odnosno da sam o njemu govorio poluafirmativno, tada, u petak, tada je to počelo. Međutim, očito, ne očito, 100% po nalogu, oni gore koji mi daju naloge. On je morao po drugi puta, u stvari u tjedan dana, insinuirati da njegov vrhovni zapovjednik laže. Dakle, on je samo ministar, ja sam predsjednik. Ja nisam rekao da on laže, ali s obzirom da on radi ono što mora raditi i da za to očito jest spreman platiti bilo kakvu cijenu, sad će i platiti. Dakle, on je jučer, konačno na kraju, kada se pokazalo da ništa od onoga što govori nije istina, i da pokušavaju na jedan vrlo traljav način opravdati bijeg jedne civilizacijske norme, ajmo to tako reći, zato da se valjda ne bi slikali sa mnom. Pitanje je tko ima veću štetu, oni kad se slikaju sa mnom ili ja s njima, ali ja na to svejedno pristajem. U tu cijelu priču, kao što ste primijetili, a to bi vas trebalo zabrinuti, upleo i vojsku i načelnik glavnog stožera, kojeg je optužio da je potpisao zapovjed temeljem na ničemu. E to je sad već ozbiljno. Dakle, dok sam ja predsjednik, a to je valjda svakome jasno, takve stvari neću dopuštati. Kako ću ga spriječiti? Silom ne, ali riječima i primjerima da. Evo, to što se jučer dogodilo se nije dogodilo nikad ranije, ni u vrijeme ove garniture, dakle tu mislim na Krstičevića i na tajnika Ivića, posebno ne ranije, dakle da se netko koji je došao iz kadrovskog inkubatora HDZ-a Istočne Slavonije preko noći u Zagreb, koji nema nikakav track record, nikakvo iskustvo u tome, na takav način, tako podcjenjivački, obrušena načelnika glavnog stožera, koji je samo i isključivo radio svoj posao temeljem inputa i sadržaja koji su, a to biti vrlo dobro razumijete, dali ljudi koji odgovaraju osobno ministru. Načelnik je potpisao tu zapovjed, dakle tu se ne radi o trčarijama, ovo su ozbiljne stvari. To dostavljeno ministru na stol, 24 sata on to gleda i nikom ništa. I onda kukavički, jučer naveče, odgovornost prebacuje na vojnika i admirala koji je mirno podnio. Kako, ako oni koriste...